Veliki pozdrav moji dragi gledatelji, moji ime je Mario, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. U današnjoj temi ću vam dati jedan od mojih favorita eh, od napitaka vezanih za uništavanje ili zapravo smanjivanje visoke mokračne kiseline u vašem tijelu. A svi vi koji pratite moj kanal i dobro znate da višak mokračne kiseline u organizmu vama potencira razvijanje nečega što se naziva giht i nešto što se nazivaju bubrežni kamenti. Nažalost veliki broj vas itekako pati od ovoga i kao i uvijek vi se puno pogrešno liječite. Ono što je meni bitno, recimo, kada konzumiram zapravo ovakve zdrave napitke, ili kada recimo pričam sa mojim pacijentima, svi koji imate te gobe, koji traju više mjeseci, više godina. i vi ne možete očekivati da ćete popiti ovakve napitke i da ćete se liječiti u izuzetno kratkom vremenskom periodu. Nažalost, veliki broj osoba naravno ima nekakva razmišljanja da se to može riješiti u kratkom vremenskom periodu, a boluju godinama od tih tegova. Ono što vam osobno preporučio. Uvijek morate biti strpljivi u zdravom načinu života, zdravoj prehrani, kao i ovom napitku koji ću vam danas preporučiti i dati si malo vremena u vašem tijelu da se on manifestira na najbolji mogući način. Jer vi ako ovaj napitak konzumirate, uz promjenu načina života vi imate onda značajno bolju šansu da se ova situacija riješi na potpuno prirodan način. Na mome kanalu imate veliki broj video zapisa o gihtu i bubrežnim kamencima kako se liječi, a jedan od izuzetnih napitaka koji će vam upravo pomoći ovu perspektivu biti će sljedeći. Sve što trebate dakle, negdje nabaviti ili kupiti nešto što se naziva sok od crne trešnje. U blender ćemo staviti 200 ml soka od crne trešnje, stavit ćemo jednu veliku žlicu samog limuna i jednu malu žlicu praha od nečega što se naziva kopriva. Jedna od mojih omiljenih dakle preporuka vezano za višak mokračne kiseline i po svim istraživanjima je to potpuno jasno, nećete vjerovati crna trešnja i kopriva su perfektan način smanjivanja razine mokračne kiseline. I onda na taj način da ke smanjujete sve one simptome od gihta i vezano naravno za smanjivanje rizika ili smanjivanje samih bubrečnih kamenaca prah od koprive to ćete kupiti u dućanu zdrave hrane a svi vi koji imate šansu da recimo napravite domaći sok od crne trešnje to vam je super perspektiva a za sve ostale kada kupujete dakle, sok od crne trešnje mora biti 100% organski proizvod samo takav bez ikakvih dodataka izuzetno zdrav i sve što vi trebate je dakle, u blender dodati sok od dakle, crne trešnje limon vam je perfektan za smanjivanje dakle, razine mokrećne kiseline i dodate dana idealno jednu žličicu praha od koprive. Sve lijepo problendate i svaki dan mi konzumirate ovakav napit. I rekao sam, promjena načina života, uravnotežena prehrana, što smijete, što ne smijete jesti na mome kanalu imate. I kada redovito konzumirate ovakve napitke, imate najbolju šansu da se vaša mokračna kiselina smanji na potpuno prirodan način, ali kao i uvijek, dajte si truda ovaj napitak smijete konzumirati nekoliko tjedana za redom i onda ćete mi obavezno napraviti pauzu, recimo tjedan do deset dana i onda opet možete krenuti iznova dok se na potpuno prirodan način ne riješite vaših tegoba. Dakle, ključ svega je, dakle, vašeg liječenja je prirodno liječenje bez nuspojava, ali u velikom broju slučajeva morate mi se malo pristr... dakle, malo biti strpljivi i da bi se sama situacija riješila na potpuno prirodan način. Svi moji dragi gledalji preko društvenih mreža na mome Aure na YouTube kanalu. Imate nekoliko tisuća video zapisa koje sam namijenio svima vama iz perspektive poboljšavanja vašeg zdravlja na potpuno prirodan način. Sve što vi trebate ovdje dole ispod video zapisa, potpuno besplatno, da se pretplatite na moj kanal, kliknite na ikonu zvona i postati ćete dio jedne velike zajednice. Moji dragi pratitelja, moji dragi gledatelja iz cijeloga svijeta, a ja kao i uvijek ću se potruditi vama dati najnovije zdravstvene informacije koje će značajno poboljšati vaše zdravlje. Hvala najljepšima. Što me pratite do druge teme? Lijep. Moji dragi gledatelji, imam jednu veliku vijest za sve vas ko me pratite iz cijeloga svijeta. Ukoliko želite moje osobno liječenje svih vaših bolesti i oboljenja. Ukoliko želite moje osobne konzultacije putem telefona na engleskom jeziku, mi itekako to možemo napraviti. Dakle, svi vi koji pričate engleski jezik, koji razumijete engleski jezik, ja ću se osobno, drage volje, dati vama najbolje savjete na engleskom jeziku. Sve što vi trebate je nazvati ordinaciju na ove brojeve telefona iz Hrvatske ili nazovite ordinaciju na ove brojeve telefona u inom zemstvu. Ja osobno kada radim konzultacije putem telefona, dakle mi to možemo napraviti putem društvenih mreža, putem Vibera, Whatsappa ili sličnih takvih medija ili na kraju krajeva možete doći ovdje kod mene u ordinaciju i ja ću vas drage vole liječiti i savjetovati naravno na engleskom jeziku.